Dobrodošli na kanal Maxi Original. U današnjem tutorialu izrađujemo thumbnail. Bacamo se odmah na posao. Da bih izradili thumbnail, moramo imati software za izrađivanje thumbnailova. U biti imate sve besplatne softvere na Microsoftu. Za početak ovdje imamo potpuno prazan banner. Dakle, krećemo od dodavanja boje. Ovdje se možete igrati, vidite. Tap, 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 tap. Samo se zajebavate ovako, gore, dole, gore, dole, gore, dole. Ali možete i ovdje, kao što vidite. Evo recimo ovo. Ovdje možete dodavati filtere. Ima ih raznih, kao što vidite. Zatim dodajete tekst. Ja ću napisati ovdje thumbnail. U redu. Ja mogu ga staviti gdje hoću, gore, dole. Stavit ćemo ga ovdje u sredinu, dobro. I ovdje dodajemo željenu fotografiju, jeli? Evo ga. Odlazim na preuzimanja. Evo ga. I učitavamo sliku. Odaberi. I evo ga. Imamo fotografiju. Fotografiju ćemo staviti malo dolje. Thumbnail ćemo staviti ovdje gore u sredinu. Ovdje možete davati logo. Mada ja logo nemam. Evo vidite. Ima ih bezbroj. I ovdje taj projekt saveamo u JPG format. I evo ga. To bi vam izgledalo tako. Vrlo jednostavno, nema nekog mudrovanja. Thumbnail se lagano koristi. Ali thumbnailovi su, kao što sam i rekao, jako važni, jako bitni. Šta prvo gledalac, jeli na svakom YouTube kanalu primjećuje. Tako da thumbnail je šećer na torti.
I evo ga prijatelji, došli smo do kraja ovog videa. Nadam se da vam se ovaj video sviđao. A mi se vidimo u sljedećem videu. Do tada, veliki pozdrav.